Dobrodošli na kanal Tihi čuvar. Ako vam se sviđa sadržaj, kliknite like i pretplatite se jer dolazi još puno zanimljivih tema. Poznajete li nekoga tko se stalno žali, tko uvijek pronalazi problem u svakoj situaciji, tko, čini se, nikad nije zadovoljan, bez obzira na to koliko dobrih stvari mu se dogodi u životu? Možda je ta osoba vi. Danas ćemo istražiti jednu od najfascinantnijih psiholoških zagonetka, zašto neki ljudi kao da su zarobljeni u začaranom krugu nesreće i što je još važnije, je li moguće iz njega izaći. Počnimo od znanosti. Naš mozak je evolucijski majstor preživljavanja nesreće. Tijekom 1000 godina oni koji su preživjeli bili su oni koji su uvijek bili na oprezu, koji su očekivali najgore. Negativnost, bias, sklonost da više pažnje posvećujemo lošim stvarima, nekad nas je držao žive. Ali danas? Danas nam taj isti mehanizam kvari život. Neki ljudi imaju pojačanu aktivnost u amigdali, centru za strah u mozgu. Njihov mozak doslovno traži opasnost čak i tamo gdje je nema. To nije izbor, to nije slabost karaktera, to je čista biologija. Zamislite da vam mozak radi kao neispravan protupožarni alarm koji se oglašava za sve, za dim od toplog kruha, za paru iz kupaone, pa čak i za miris parfema. Konstantno ste u stanju uzbune, čak i kada je sve u redu, iscrpljujuće, zar ne? A onda je tu i kortizol, hormon stresa. Kod hronično nesretnih ljudi razina kortizola je stalno povišena. To utječe na san, probavu, imunološki sustav. Nesreća doslovno razara tijelo iznutra. A onda je tu nešto što psiholozi zovu hedonička traka za trčanje. Endless treadmill sreće na kojoj trčimo u mjestu, a nikad ne stižemo do cilja. Kupite novi telefon, sreća traje tjedan dana. Dobijete povišicu, mjesec dana kasnije osjećate se isto kao prije. Uđete u vezu, početna euforija nestane nakon nekoliko mjeseci. Zašto? Jer se naš mozak prilagođava svemu. Ono što je jučer bilo nevjerojatno, danas je normalno. A sutra, dosadno. To se zove hedonička adaptacija. Naš živčani sustav se prilagođava novim uvjetima i vraća na baseline razinu sreće, kao termostat koji se uvijek vraća na istu temperaturu. Studije pokazuju da ljudi koji osvoje na lutriji za godinu dana su jednako sretni koliko su bili prije dobitka milijuni kuna, a ništa se u osnovi nije promijenilo u njihovoj percepciji sreće. Naš mozak ima reset gumb koji se aktivira bez našeg dopuštenja. Isto vrijedi i za materijalne stvari. Ljudi koji žive u vili od 500 kvadrata nisu sretniji od onih u stanu od 50 kvadrata. Nakon nekoliko mjeseci i vila postaje samo dom. Ali najgori neprijatelj sreće nije biologija, to smo mi sami. Naši obrasci mišljenja, kognitivne distorzije, kako ih nazivaju psiholozi. Prva, katastrofiranje. Ovo je katastrofa, umjesto ovo je neugodno. Svaki problem postaje kriza svjetskih razmjera. Zaspite na posao, odmah mislite da ćete biti otpušteni. Partner ne odgovara na poruku, sigurno vas vara. Druga, crno-bijelo mišljenje. Ako nije savršeno, onda je užasno. Ne postoji srednji put, ili ste uspješni, ili ste potpuni neuspjeh. Ili vas netko voli, ili vas mrzi. Siva zona ne postoji. Treća, personalizacija. Sve je moja krivnja, ili ništa nije moja krivnja. Ili se krivite za sve što pođe po zlu, ili ništa nije vaša odgovornost. Partner je loše volje, sigurno ste vi nešto napravili. Kiša pada na vašem vjenčanju, očito imate lošu karmu. Četvrta, mentalno filtriranje. Vidite samo loše, dobro kao da ne postoji. Od 10 komentara na društvenim mrežama, 9 je pozitivnih, 1 negativan. Pogodite na koji se fokusirate. Uzmimo Mariju. Dobije na poslu evaluaciju, 9 kategorija izvrsno, 1 dobro. Umjesto da slavi 9 izvrsnih ocjena, cijelu noć analizira tu jednu dobru ocjenu. Pita se što je pogrešno napravila, je li šef nezadovoljan, hoće li biti otpuštena. 9 pohvala nestane iz memorije, 1 mana je postane obsesija.
I tu je još jedna opasna, čitanje misli. Znam što oni misle o meni. Ne znate, nitko ne može čitati misli, ali nesretni ljudi su uvjereni da mogu i uvijek pretpostavljaju najgore. Živimo u vremenu konstante usporedbe. Instagram, Facebook, TikTok, svugdje oko nas su tuđe savršene verzije života. Ali ono što vidimo je highlight reel, ne stvarnost. Uspoređujemo svoje kulise s tuđom glavnom scenom, naše najgore dane s njihovim najboljim trenucima. To je kao da uspoređujete svoj svakodnevni izgled ujutro s nekim tko je sat vremena špinkao za fotku. A zatim je tu i pritisak da budemo stalno sretni. Positive vibes only. Kao da je tuga grijeh, a ne normalna ljudska emocija. Društvo nam govori da moramo biti sretni 24/7, a to je jednostavno nemoguće. Paradoks izbora također igra ulogu. Imamo previše opcija za sve, od odabira kave do životnog partnera, a istraživanja pokazuju da previše izbora čini ljude manje sretnima, ne više. Stalno se pitamo, a što ako postoji nešto bolje? Idete u restoran s menijem od 50 jela. Umjesto da uživate u onome što ste naručili, cijelo vrijeme mislite o onih 49 jela koja niste probali. To je moderna prokletstvo, FOMO, strah od propuštanja. Nesretni ljudi žive svugdje osim u sadašnjosti. Ili se muče s prošlošću, ili se brinu za budućnost. Sadašnji trenutak im proklizne kroz prste. Žalovanje za prošlošću, što da sam, kad bi samo, prije je bilo bolje. Ili anksioznost za budućnošću, što ako se dogodi. Neću uspjeti, sve će se raspasti. A sreća? Sreća postoji samo u sadašnjem trenutku. Ne možete biti sretni u prošlosti, ona ne postoji. Ne možete biti sretni u budućnosti, ona još nije došla. Sreća je ovdje, sada ili uopće nije. Ali evo dobre vijesti, možemo se promijeniti. Ne preko noći, ne bez truda, ali možemo. Neuroplastičnost, sposobnost mozga da se reorganizira, radi u našu korist. Prvo, prihvatite da sreća nije stanje, već vještina. Kao i svaka vještina, traži praksu, svakodnevnu, ustrajan praksu. Drugo, počnite malo 3 stvari za koje ste zahvalni svaki dan. Nevelika sreća, obična, svakodnevna. Topla kava ujutro, osmijeh na ulici. Činjenica da imate krov nad glavom. Treće, naučite razlikovati misli od činjenica. Vaša misao ja sam neuspjeh nije činjenica, to je samo misao i misli možete mijenjati. Neki ljudi nisu prokletstvo da budu nesretni, oni su samo zaglavili u obrascima koji ih čine takvima, a obrasci se mogu promijeniti jedan po jedan, dan po dan. Sreća nije destinacija, to je način putovanja. I nikad nije kasno da promijenite smjer. Mozak je plastičan do kraja života. Svaki dan možete početak novog poglavlja. Ako vam je ovaj video pomogao, ostavite like i podijelite s nekim tko bi mogao imati koristi. Pretplatite se na kanal Tihi čuvar za više sadržaja o mentalnom zdravlju i osobnom razvoju. Vidimo se u sljedećem videu. Čuvajte se.